Dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Danas govorimo o čemu... Svetom Josipu. Tako je. I čestitamo ujedno... imendan Josipima i svim izvedenicama tog imena. Znači Josipima... Jožama... Jožama... Josima... Josima i Josipa... Josipama... Svim svima njima čestitamo imendan. I svetkovinu Svetog Josipa. Tako je. A u to će nam Gordana malo više reći o tom blagdanu... Svetkovini. Svetkovini, dobro. O samom Svetom Josipu. Da. Što je... koji je on svetac i to svemu, ona će nam malo reći po tome malo više. Dobro. Sad poslušajmo. Evo poslušajmo o Svetom Josipu. Sveti Josip, tesar iz Galileje, zaručnik Marijin i Isusov poučin, glava svete obitelji. Odlukom Hrvatskog sabora iz 1687. godine proglašen je zaštitnikom hrvatskog naroda. Papinskom odlukom Quandem Deus Pia IX. 8. prosinca 1870. proglašen je zaštitnikom sveopće katoličke crkve. Sveti Josip je i zaštitnik Drugog Vatikanskog sabora, a od 2013. i Vatikana. Josip je bio potomak iz Davidova kraljevskog roda, te je po njemu i Isus bio Davidov potomak. Rodio se kao siromašni tesar iz Nazareta. U njegovoj je blizini Isus proveo svoje djetinjstvo i mladost. Živeći jednostavnim radničkim životom, kršćani slave Josipa, Marijinog zaručnika i Isusova po očima kao sveca i kao Božjeg odabranika, kome je Bog povjerio da bude glava nazaretske obitelji, u kojoj se ostvarilo Isusovo utjelovljenje. U svoj tesarski rad Josip je bio vjernik. Molio je i čitao Sveto pismo. Pristao je vršiti volju, Božju volju i da Bog po njegovu životu učini svoja djela. Josip je bio toliko spreman Bogu vjerovati da nije sumnjao ni onda kad mu je Bog govorio u snovima. Bog mu je u snu rekao da uzme Mariju za svoju ženu i da se ne boji onoga što je u njoj začeto. Kasnije mu je također poručeno da uzme Mariju i dijete i da ode u Egipat. I da se također u određeno vrijeme vrati iz Egipta i nastani u Nazaretu. Drugim riječima, Josip je bio dobro upućen u Božije govore. Bio je pobožan čovjek, znao je ići pravim putem, imao je plemenitu dušu. Primio je Mariju i Isusa pod svoj krov. Pratio ih kroz život i branio. Prehranjivao ih je radom svojih ruku. Po duši je bio pravednik, to jest svetac, po dostojanstvu Marijin suprug muž nebeske kraljice, a po zanimanju odhranitelj Isusa, sina Božjega. Bio je ponizan, skroman i šutljiv. Nikada se nije uzdizao ili hvalisao pred ljudima. Josip je imao čast da su mu kao glavi obitelji bili poslušni Isus sin Božiji i Marija majka Božja. Josip zajedno s Marijom i Isusom čini svetu obitelj. Svetkovina Svetog Josipa slavi se 19. ožujka, a 1. svibnja je spomena Svetog Josipa radnika. Eto, dragi naš... Riječ Josip je hebrejskog porijekla, znači neka Bog pridoda. To je te riječi zapisane u Starom zavjetu izgovorila Rahela, ljubljena žena praoca Jakova, rodivši sina nakon duge neplodnosti. Sina poznatog nam kao Josip Egipatski. Sveti Josip prvi put se spominje u evanđeljima po Matiju i Luki, koje
koja su napisana oko 70. godine. U Novom zavjetu sveti Josip spominje se samo u 12 redaka. Evanđelist Luka navodi u popisu Isusova rodoslovlja da se otac svetog Josipa zove Eli, dok Matej piše da mu je ime Jakov. Poput Isusova popis Isusova rodoslovlja ima funkciju prikazivanja Isus kao obećanog Mesije, potomka Davidova roda. Josipovi djed i baka bili su Matan i Esta. Josipova majka bila je prvotno udana za Elija, a nisu imali djece. Nakon što je Elija preminuo, udala se za Jakova koji je bio Elijev polubrat po židovskom zakonu. Ako je žena postala udovica, a nije imala djece, preporučivalo se da se udala za muževog brata. Da se brata. Uda za muževog brata ili polubrata, ako je bio samac. Kako bi se sačuvala pokojnikova loza, tako se Josipova majka udala za Jakova, polubrata od pokojnog muža, i u tom braku rodio se Josip. Tako je Josip bio sin Jakovljiv po naravi, a sin Elijev po zakonu. Prema evanđeljima bio je iz Davidove kraljevske dinastije, a po zanimanju je bio tesar. Sveti Matej, apostol i evanđelist, kaže za njega da je bio pravednik, što znači krepostan i svet muž. Živio je skromno u gradiću Nazaretu u pokrajini Galileji, na sjeveru Palestine. Siromaštvo je bilo, stanovništvo je bilo miješano u Židove, bilo je i drugih naroda. Prema predaji Marijini roditelji Joakim i Ana nisu dugo mogli imati djece. Zavjetovali su se Bogu da ako dobiju dijete, da će ga posvetiti njegovoj svetoj službi. Marija je kao i druge židovske djevojke bila odgojena u Jeruzalemskom hramu od 3. do 14. godine. Nakon toga vratila se kući i mogla se udati. Marija se zavjetovala Bogu da će zauvijek biti djevica. To je starješinu velikog svećenika dovelo na muke, jer je po svetom pismu morala poštovati zavjete, a s druge strane, nijedna djevojka osim Marije nije se zavjetovala na vječno djevičanstvo i nije bilo predviđeno da djevojka ostane sama i neudana. Tada nije bilo ženskih redovničkih zajednica. Veliki svećenik je sazvao pismoznance i narodne starješine na vijeće. Zaključili su da će Boga molitvom zatražiti za pomoć. Svećenik je tijekom molitve čuo riječ proroka Izaije, valja da se ispuni. Isklijaće mladica iz panja Išajeva, svijet će izbiti iz korijena njegova i počivat će nad njim duh gospodnji. Na to je veliki svećenik donio proglas da svi mladići iz roda Davidova, sposobni za ženitbu, dođu u hram s grančicom u ruci. Procvala je jedino Josipova grančica i blago svjetlo obasjalo mu je glavu. I tako je prema predaji postao Marijin zaročnik i kasnije suprug. Predaja je zabilježena u knjizi crkvenog oca Grgura iz Nise i nekih drugih. Marija je pristala biti Josipova pod uvjetom da bude djevica u braku. Katolička crkva vjeruje da djevica Marija i sveti Josip nisu imali spolne odnose u braku. Josip i Marija bili su iz istog plemena i roda. Pleme je judinsko, a rod Davidov potomci kralja Davida. Židovski zakon je govorio svi muškarci neka si uzimaju žene iz plemena, porodice svoje, i sve žene neka si uzimaju muževe od istog plemena, a baština ostane da baština ostane u porodici, da se plemena ne pomiješaju međusobno, već da tako ostanu kako li je razdijelio Gospodin. Zaruke su ono vrijeme bile već oblik
i ženidbe, ali trebalo je proći određeno vrijeme prije nego što mladenac uvede mladenku u svoju kuću. Uz ženidbene svečanosti, upravo u tom međuvremenu, Marija je začela Isusa po Duhu Svetom. Josip nije bio prisutan kad se to dogodilo i nije ništa znao o tome. Kad je shvatio da je Marija trudna, našao se u velikom iskušenju i boli. Vjerovao je da je Marija poštena djevojka, a opet vidjeli su se znaci trudnoće. U to vrijeme običaj je bio da se djevojka kamenuje ako je učinila preljub. Josip to nikada nije želio, pa je tražio načina kako da je na častan način otpusti. Odlučio otići iz Nazareta. Noć prije nego što je kanio otići, u snu mu se javio anđeo i poručio: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi svoju ženu Mariju, jer ono što je u njoj začeto od Duha je Svetoga. Rodit će sina i daće mu ime Isus, jer on će spasiti svoj narod od njegovih grijeha. Josip je se smirio i prihvatio, tako je Josip bio poučen ne samo o nepovrijeđenoj čistoći djevice Marije, nego i o njezinom uzvišenom dostojanstvu. Zato je od sada preuzeo na sebe dužnost da bude zaštitnikom i čuvarom najsvetije obitelji u kojoj će se odhranjivati sam Sin Božji, Mesija i Spasitelj svijeta. Pozvao je Mariju da dođe živjeti k njemu i imali su svadbenu svečanost. Odlučili su se na djevičanski brak, ali drugom nisu rekli za to. U braku su se izuzetno voljeli i poštovali, imali su skladan i dobar brak. Isusovo rođenje. Marija se približavalo vrijeme porođaja. Tada je došla naredba rimskog cara Augusta da se popiše stanovništvo. Josip i trudna Marija krenuli su na put iz njihovog grada, Nazareta, u Betlehemu, gdje je bio popis stanovništva za njih, jer su oboje iz roda kralja Davida. U Betlehemu se čuvala knjiga potomaka. Davidovih tamo je valjalo poći i prijaviti se. Pisarima. Zbog gužvi nisu mogli naći mjesto u stratištima, te su na posjetku završili u staji, okruženi domaćim životinjama, gdje se Isus rodio. Josip je bio prvi svjedok Marijina poroda. Oboje su se poklonili Isusu u jaslicama, prvo Marija pa Josip. Anđeli su pastirima objavili vijest o Isusovu rođenju, te su prvi vidjeli dijete. Poslije je zvijezda Repatica dovela sveta tri kralja do Isusa. Pastiri su predstavnici puka, a sveta tri kralja plemstva, jer se Isus rodio za sve ljude. Sveta tri kralja našli su Isusa s Marijom i Josipom. Poklonili su mu se i dali darove zlato, tajman i smirnu. Isus nije Josipovo dijete po načinu začeća, ali niti od njega posvojeno dijete, to je dijete njegove zaručice Marije, ali ne snagom njegova braka, niti bilo kojeg čovjeka, nego samog Boga. Za vrijeme Isusova djetinjstva. Nakon Isusovog rođenja, Josip je našao bolji smještaj u Betlehemu, jer više nije bilo toliko ljudi u gradu. Osmi dan nakon rođenja, po židovskom zakonu, izvršili su obred obrezanja i tada je Josip djetetu dao ime Isus, kako mu je poručio anđeo u snu. Ime Isus znači otkupitelj, spasitelj. Prema Mojsijevu zakonu, Josip i Marija donijeli su Isusa u hram u Jeruzalemu, da ga kao prvorođenca obredno prikažu Bogu. Preko Mojsija, Bog je Izraelcima dao propis da 40. dan nakon poroda svećenici u hramu moraju blagosloviti rodilju. Roditelji su zauzvrat dali janje, mlađe od godine dana ili mladu golubicu. U stilu Isusova skrovita djetinjstva, obred je prošao jednostavno i nenapadno. U hramu se zatekao starac Šimun, koji je Isusa primio u naročje i prepoznao ga kao Mesiju, na čuđenje Josipa i Marije. A Mariji je prorekao
da će mnogo patiti riječima. Mač boli, probav će ti dušu. Proročica Ana također je također bila tada u hramu i uputila je molitve i zahvale Bogu. Svetom Josipu u snu se ukazao anđeo i rekao: Ustani, uzmi dijete i majku njegovu te bježi u Egipat i ostani ondje dok ti ne reknem, jer će Herod tražiti dijete da ga pogubi. Herod je odlučio pogubiti svu djecu u Betlehemu i okolici od 2 godine na niže. Stoga su Josip, djevica Marija i Isus morali pobjeći. Bog otac ni Isus nisu upotrebljavali svoje moći da se brane od progonstva, već su izabrali ponizan put. Sveti Josip je poslušao i s Marijom i Isusom na brzinu krenuo još iste noći na put samo s najosnovnim stvarima. Granica je bila nekoliko sati daleko, a slijedila je pustinja po kojoj su prevalili 5-6 dana. Bili su u strahu da se ne stigne do Herodova. Da ih ne stigne Herodova vojska. Prema predaji smatra se da je sveta obitelj bila u današnjem selu Matariji, nedaleko od antičkog grada Heliopolisa, danas dio Kaira. Sveti Josip bio je drvodjelja, pa je svojim rukama izdržavao djevicu Mariju i Isusa. Bilo je vremena kad su bili gladni i jedva su preživljavali. Bili su u Egiptu nekoliko godina, dok nije umro Herod. Tada se anđeo javio Josipu u snu i rekao: Ustani, reče, uzmi dijete i njegovu majku, te pođi u zemlju Izraelsku, jer su umrli oni koji su djetetu o glavi radili. Vratili su se u Izrael, ali ne u Judeju, jer je tamo vladao Herodov nasljednik Arhelaj, nego u Nazaret u Galileju, gdje su bili sigurni. Sveti Josip radio je kao tesar. Isus mu je pomagao u poslu. U to vrijeme tesarov posao sastojao se u tome da teše grede za krovove i terase, da izrađuje vrata, grube, škrinje, da popravlja plugove i kotače na kolima kakva su se radila tada, da ograđuje polja i vrtove i tako ih štiti od ovaca. Tesarska vještina više je puta dobro došla. Tako je u Betlehemu Josip špilju mogao na brzinu bar malo učiniti ugodnijom za Marijin porod. Na dugom putu u Egipat i tijekom progonstva u Egiptu prehranjivali su se od Josipova rada. Kao tesar mogao je raditi svuda, i u gradu i na selu, i u domovini i u tuđoj zemlji. Hodočastio je u 12-godišnjim Isusom Marijom iz rodnog Nazareta u Jeruzalemu. Propisu židovskog zakona o blagdanu Paske putovali su zajedno prijatelji i susjedi. Neki na magarcima i konjima, a većina pješice. Tada je Isus prvi put stupio u kuću svoga nebeskog oca. Nakon što je Josip i Marija krenuli prema kući, Isus je ostao u hramu. Oni su mislili da se i on vraća zajedno u grupi s drugom djecom. Shvatili su da su ga izgubili, pa su ga tražili 3 dana. Za povratak im je bio potreban čitav dan, a još su ga jedan dan tražili i našli ga u hramu gdje raspravlja s učiteljima i pismoznancima. Te ljude je vrlo iznenadilo Isusovo znanje, jer je imao samo 12 godina, dok su oni bili iskusni i poznati učitelji. Marija je upitala Isusa zašto im je to učinio. Isus je odgovorio da je ostao u hramu, jer mu valja biti u kući svoga oca. Poslije toga Isus se sa svojim roditeljima vratio kuću u Nazaret i bio poslušan. Za vrijeme Isusovog djetinjstva u Nazaretu sveta obitelj vodila je običan svakodnevni život, koji se sastojao od rada, obiteljskog zajedništva i molitve.
Isusova poslušnost Marije i Josipu, njegovom zakonitom ocu, odraz je njegove sinovske poslušnosti Bogu ocu. Marija i Josip s vjerom prihvaćaju otajstvo Isusa, premda ga uvijek ne shvaćaju. Sveti Josip više se ne spominje u evanđeljima nakon Isusove 12. godine. Vjeruje se da su u tom času, da su u času njegove smrti bili prisutni Isus i djevica Marija, te se zbog toga časti kao svetac zaštitnik umirućih. Umro je prije Isusovog javnog djelovanja, muke i uskrsnuća između 12. i 30. godine, ali bliže 30. nego 12. godini. Da je sveti Josip bio živ u vrijeme Isusove muke na križu, ne bi Isus križa povjerio djevicu Mariju apostolu Ivanu na skrb. Smatra se da je sveti Josip u vrijeme zaroka s djevicom Marijom imao između 30 i 40 godina, a da je umro s otprilike 60 godina. Ljudi su vjerovali da je on Isusov otac i Marijin suprug, koja je bila vrlo mlada u vrijeme poroda, stoga nije mogao biti starac u vrijeme Isusova rođenja i djetinjstva, već je bio u punoj muževnoj snazi, pogotovo jer je morao uzdržavati obitelj i podnositi teške fizičke napore u poslu i u dugim putovanjima poput puta u Egipat, pješke u trajanju 5-6 dana i nazad nakon nekoliko godina. Nakon smrti tijelo mu je počivalo u grobu, a duša mu je boravila u... prema crkvenom učenju, vrata raja bila su zatvorena za vrijeme od vremena grijeha prvih ljudi Adama i Eve do Isusova uskrsnuća. Duše pravednika boravile su u predpaklu, a ne u paklu. Nakon Isusova uskrsnuća, vjeruje se da sveti Josip zauzima istaknuto i visoko mjesto u raju. Nema spomena o grobu ili relikvijama dijelova tijela svetog Josipa, pa crkva vjeruje da je uskrsnuo s drugim pravednicima nakon Isusova uskrsnuća na isti dan, te na spasovo s Kristom uzašao na nebesa. U evanđelju je opisano: grobovi se otvoriše i ustaše mnoga tijela svetih koji su usnuli, i izašavši iz grobova po uskrsnuću njegovu dođoše u sveti grad i pokazaše se mnogima. Štovanje u kršćanstvu. Dragi naši, ovo je bilo sve za današnji video i o svetom Josipu. Još jednom se u ime našeg kanala Ekopar Ljubav čestitam mojim... Da, no, svima imendan Josipima i Josipama i izvedenicama tog imena. Ja. Još jedan počestitamo, eto, Gordana i Dražen, i mi se vidimo u idućem videu. A do tada nas pratite i dalje, i lajkajte, i šerajte. Šerajte.